Ja sam čovjek rođen na selu. Kod nas se oduvijek znalo da se pravi čovjek uvijek brine i trudi za svoju porodicu, svoju kuću i svoje imanje. Ja tako gledam i na svoj posao. I od početka radim vrijedno i pošteno, sa jasnim ciljevima za svoj grad. Znate, ja čvrsto vjerujem u onu narodnu, da dogovor kuću gradi. I tu sam prvo i osnovno za građane. Tokom pandemije sam i vidio i čuo da građanima nije lako, pogotovo onima na čije poslove je korona najviše uticala. Zato smo u budžetu vrstili 200.000 maraka podrške za naše radnike koji, nažalost, nisu mogli da radi. Važno mi je da svi ti dobri ljudi znaju da će Prijedor biti tu i za njih i za druge kada to bude potrebno. Pandemija je uticala na sve nas, na sve grane privrede, ali Prijedor ide dalje i mora se raditi. Važno nam je da imamo podršku grada i za sebe kako bi mogli nastaviti raditi i graditi privredu i ekonomiju grada Prijedora. Ova krizna situacija me podsjetila i na nešto što mi Prijedorčani, nažalost, jako dobro poznajem, a to su poplave. Zbog toga sam urgirao da se pokrenu dva višemilionska projekta regulacije korita Miloševice i Gomenice, kako bi mještani u tim mjestima spavali mirno i kako bi se nemile scene u budućnosti izbjegle. Znamo da to našim ljudima treba, da ne strahuju ili da se raduju kišama zbog svojih njiva i voćnjaka. Živim u Prijedoru već dugo vremena i drago mi da se ovo napokon radi da ovom narodu bude bolje. Znamo još i da stanje na putevima i cestama nije najbolje. Već radimo na tome i prioritet nam je da obiđemo sva naselja, gradska i prigradska. Vidimo kakva je situacija na terenu i sastavimo plan asfaltiranja i sanacije za narednih 8 godina. Planiranje je pola posla i ovo će biti odličan temelj i prvi korak za sve što želimo da uradimo. U Prijedoru se ranije puno pričalo, a premalo radilo. Puno projekata je započeto i napušteno, kao na primjer hladnjača u Omarskoj. U budžetu smo obezbijedili 170.000 maraka. Hladnjača će početi sa radom već ove godine i ovaj problem će biti riješen. Pored toga, postavio sam pred sebe još veće ciljeve u budućnosti. I jedan od njih je distributivni centar voća Prijedor, koji će povećati broj voćara i obim voćarske proizvodnje u Prijedoru. Želimo da Prijedor bude važan voćarski proizvođač u Srpskoj i stoga nam je posebno bitno da svoje proizvode ne prodajemo u bescjenje. Ova hladnjača nam je zato posebno važna i posebno mi je drago da je došao na red nakon svih ovih godina da se i taj projekat završi. Kao ocu i čovjeku koji poštuje porodicu, još jedan važan cilj mi je da našim najmlađima i njihovim roditeljima obezbijedim što veću podršku. Zbog toga smo pokrenuli inicijativu koja je podržala predsjednica i sretan sam što mogu reći da će Prijedor konačno dobiti još jedan vrtić. Povećali smo izdvajanja za novorođenu djecu, proširili fond za natalitet za 50.000 maraka i obezbijedili dodatnih 10.000 maraka za ponosne kartice za roditelje. Mi već godinama imamo problem sa vrtićem u kojem nema dovoljno mjesta. Vrtić je za djecu veoma važan i posebno u tom uzrastu. I divno je što je za gradonačelnika bitan novi vrtić i što se radi na tome da roditelji u Prijedoru imaju podršku grada. Želim da Prijedor bude moderan regionalni centar, grad završeni projekat, otvoren za investicije i grad koji odlično sarađuje sa republičkim nivom. Uspješan grad, svih građana podjednako, u kojem će se njihovi glasovi glasno čuti. I mogu obećati da ću ja biti prvi koji će ih saslušati. Ja sam dijete ovog grada i sve što radim, radim da zajedno stvorimo bolji Prijedor.